ali bude. Svi govore da su pobjedili. SDP kaže, evo, ljevica raste, Most kaže, gotovo su dobili Dubrovačko, Neretvansko, Miroslav Škoro kaže, nismo mi gubitnici, dobili smo Vukovaru, vi kažete da se ponosamo pobjednik. Je li to doista tako baš? Brojite. No, ipak izgubili ste Split, Šibensko-Kninsku županiju. Pa brojite, dalje. Brojevi su uvijek najpouzdaniji pokazatelj bilo kojeg uspjeha ili neuspjeha. HDZ ima 45% gradova, 45% općina, 75% županija. Nažalost, ne možemo dobiti sve, dobro smo bili sve, ali to je demokracija, neka dobio i neko drugi. Mi dobijemo puno, a svi ovi drugi dobiju nešto, ali puno manje nego mi. Znači, vi se ovim jako zadovoljni. Pa ja sam proučio jučer, HDZ nikad do sada nije dobio petrovi županije. Ono što je meni posebno važno, da je cijela ova politika koju vodimo, profiliranja HDZ-a kao stranke desnog centra, vidim da se ovo iz Možemo počeli malo parafrazirati, prepisivati moju poruku iz 2016. kad sam rekao mijenjamo HDZ, da bi mijenjali Hrvatsku, oni mijenjaju Zagreb, da bi mijenjali Hrvatsku, valjda imaju nešto protiv Hrvatske u kojoj smo uspjeli spriječiti socijalnu frakturu, očuvati 700.000 radnih mjesta, spasiti 120.000 poslodavaca, isplatiti samo u Zagrebu 2,9 milijardi kuna, sredstava za plaće 215.000 radnika u glavnom gradu, premostiti tu krizu, dakle i egzistencijalnu obitelj, ljudi koji bi ostali bez posla i poslodavaca koji bi otišli u stečaj. Pretpostavljam da je to neka poruka promjene koju valjda treba napraviti na razini Hrvatske ili pak osigurati za obnovu grada Zagreba 683 miliona eura iz Fonda solidarnosti ili eventualno 1,25 milijardi eura za idućih 10 godina za zelenu i za digitalnu tranziciju. Tako da moram još dobro usluhnuti koji to žanr promjene oni zazivaju, što bi to činili bolje. Dobro. Ja dobro surađujem sa svim izabranim čelnicima jedinica lokalne i područne samouprave. To oni svi znaju, to znaju župani, to znaju gradonačelnici, to znaju općinski načelnici. I politika naše vlade prema regionalnom razvoju, prema ravnomjernom razvoju Hrvatske je poznata i vidljiva i u konačnici to možete primijetiti gdje god odete u Hrvatskoj. Nema kraja koji nije razvijeni danas u odnosu na period koji je bio prije 5 godina. Evo, samo u gradu Zagrebu je u našem mandatu ugovoreno 3 milijarde eura projekata financiranih iz sredstava Europske unije.